Zovem se Lana. Imam 26 godina, kratku plavu kosu i po zanimanju sam pisac. Na ulazu u ovaj hodnik već znam da u mom tijelu nešto nije u ravnoteži. Ali još ne znam kako se to zove. Doktor mi rekao da imam leukemiju. Moje prvo pitanje je bilo da li ja, moje šanse da ja uopće preživim. Nikad nisam pomislila da će on umrijeti. Ja ću živjeti. Nema šanse da sada umrem. Pa još se ništa u mom životu nije ni dogodilo. Imam toliko dobrih razloga da živim. Ne, ovo nije moje vrijeme. Brojim godine od nule i sada imam 18,5 godina. Ništa me ne interesira nego samo lijepe stvari. Za mene, nakon svega, najvažniji je život sam. Smijeti se, voljeti, ploviti.